Pozdrav svima, moje ime je Marko i dobrodošli u novi video. Danas ću vam pokazati što sam to novo dodao u svoj LEGO grad, radovi u gradu, pa krenimo sa pregledom. Što se tiče vatrogasne postaje, ipak sam odlučio da ću ostatak vatrogasne postaje napraviti od tamno crvenih kocki, pa sam gore stavio već neke tamno crvene kockice. Ispred vatrogasne postaje sam napravio scenu kako vatrogasac pere vatrogasni kamion. I baš mi se sviđa kako izgleda ova scena i sitne detalje koje sam dodao, sviđa mi se. Ispred vatrogasne postaje sam napravio mali semafor koji služi kada vatrogasni kamion izlazi iz garaže, kad ide na intervenciju i kad se vatrogasni kamion vraća da lakše može ući, da se vozila zaustave. I na semafor sam stavio prometnu kameru. Pored vatrogasne postaje, ako se neko od vas sjeća, je park sa vatrogasnim spomenikom. Dodao sam neke sitnice u ovaj park, ali park još nije gotov. Započeo sam raditi pješački prijelaz. S ove tu strane sam isto stavio pješački. Jer sam stavio dva pješaka kako prelaze preko zebre. I sad sam stavio zaustavnu liniju i policijski auto kako se zaustavio, pošto pješak prelazi preko zebre. Napravio sam i semafor za pješake, sa jedne i sa druge strane. Pošto se ispred pješačkog prijelaza nalazi biciklistička traka, stavio sam dvije bijele linije koje označavaju da je pješački. Iste takve linije planiram napraviti sa druge strane na pješačkom prijelazu, kada budem imao još tih bijelih kockica, pošto sam ih sve potrošio. Isto tako ću napraviti sa ove strane. Ovdje sam stavio znak za radove, pošto bi ovdje htio imati još jedan pješački prijelaz, ali ga trenutno nemam, imam samo dva takva LEGO pješačka prijelaza. I oba sam iskoristio kao što ste već vidjeli. Ovdje sam na gradsku lampu dodao znak, printanu kocku, na kojoj piše muzej. I sa druge strane sam dodao još jedan znak, ali piše park i sviđa mi se kako izgledaju ovi znakovi. I ono što je novo, što sam novo dodao u grad, a to su ove gradske lampe. Dodao sam ih po gradu uličnu rasvjetu. Pišite u komentarima da vam se sviđa ovako s ovim lampama. Ja nisam siguran da mi se sviđa da su lampe ovdje. Nisam još odlučio, da ću možda negdje drugdje staviti ove lampe ili ću ih drugačije napraviti, nisam još odlučio. Ali za sada će ulična rasvjeta biti ovako. Tu pored muzeja planiram napraviti sličan park kao što sam napravio pored vatrogasne postaje. Planiram staviti istu fontanu, samo što će biti drugačiji spomenik. Tu sam proširio cestu i biciklističku traku, ali fali mi još dijelova. Tu sam stavio malego Croatia Ferrari F40 i bicikl za dostavu hrane. Tu sam stavio dječaka koji hoda sa slomljenom nogom, ima štaku u rukama. Hvala vam što ste gledali ovaj video. To je bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se video svidio, lajkajte. Ako nije, lajkajte. Ne zaboravite se platiti. Vidimo se u sljedećem videu, a tada pozdrav, doviđenja.